Pa eto, ja sam odlučio upisati ovu školu jer me zanima keramičarstvo od 7. razreda i volim ga raditi i onda sam upisao i tu školu, naravno. Dobro, reci mi kako izgleda tvoja praksa, kako izgleda dosadašnji rad? Pa na početku sam samo miješao ljepilo, fugirao i tako, pomagao, meo. Sad sam već počeo i lijepiti, tako da dobro je. Reci mi, evo, završio si na državnom natjecanju, kako je došlo do toga? Pa eto, odabrali su me kolege iz razreda, profesori, pokazao sam se dobar, valjda ću pobijediti. Pridruži predstavnik tvrtke Kalmograd kako bi uručio nagrade za keramičarstvo i oblaganje. Jako je marljiv, sluša sve i jako je pedantno napravio zadatak i mislim da će biti izvrstan. Što reći o WorldSkillsu nego jedna dobra priča da se vidi radovi i da se vidi ono što naši učenici zaista nauče u školi i uvježbaju kod svojih poslodavaca. Imaju konkretan posao, dobro mogu zaraditi i vidjeti što naprave, to se čitav život maltene gleda. Nečiji uradak, to je isto umjetnost jedna. Pa eto, keramika je odlična, može se lijepo zaraditi od nje i pogotovo ko voli raditi to, baš je super i užitak raditi. A strukovna zanimanja bi upisao, jer se od svih strukovnih zanimanja može isto lijepo zaraditi i eto. Zašto odabrati našu školu? Budući da je to najbolja škola, imamo veliku lepezu zanimanja, dobre nastavnike, dobre instruktore, to jest majstore, stručne učitelje i dođite, to je to.